Pozdrav svima, dobro došli u novi video na mom kanalu. U današnjem videu ću vam ispričat stani u kadar. U današnjem videu ću vam ispričat kako je bilo za mene svjetsko prvenstvo u Kataru. Kako, kao što vidite, trenutno se sad nalazim u svom novom stanu, to jest u mom prvom stanu koji će biti. Ovo je trenutno kuhinja što vidite za mojih leđa. To se sve još obnavlja, evo. Kuhinja je u završnom toku. I sve će biti, uskoro ću seliti u svoj novi stan i napravit ću video moj prvi stan, ne dobro, to kad bude. Nešto se tiče svjetskog prvenstva, o tome sad ispričam. Znači, uglavnom svjetsko prvenstvo u Kataru je bilo prvo svjetsko prvenstvo koje je se igralo sad u ovom periodu zimskom. Malo je čudno što je se igralo u ovom sad zimskom periodu, ali obično se svjetska prvenstva igraju u Litvi. Ali eto sad, ovo je prvo svjetsko prvenstvo u povijesti koje se igralo u ovom zimskom periodu. I naravno, baš je onako završilo, baš po onom mom rasputu, kako sam ja baš htio da završi. Da mi budemo treći, da Messi bude svjetski prvak. To je baš tako i upravo završilo. Sve što se tiče Hrvatske, pa sad onako, nije baš bila ono grupna faza, baš onako u Rusiji. Evo smo riješili u prva dva kola. U Rusiji prije 4,5 godine imali smo svi 9 bodova u grupi, a ove godine smo imali 5. Bili smo drugi. Dobro, ali isto na kraju bilo je prolazno. Prije je bio Maroko sa 7. Ali dobro, uglavnom da smo mi prošli dalje. Da smo prošli dalje, opet smo i po drugi put s Marokom igrali, ali ovog puta za treće mjesto igrali i dobili smo ih 2-1. Tako da sad, ovih sad 6 svjetskih prvenstava na kojih smo nastupili, 98. 2002. 2006. 2014. 2018. i sad 2022. U tih 6 svjetskih prvenstava što smo nastupili, kući smo donijeli 3 medalje. 98. bronca, prije 4 godine Rusija srebro i danas 2022. Katar opet bronca, kod 98. ovoga puta se ponovila 98. Sad, pa sad ovaj doček što je bio, pa sad, ne znam je li bio bolji nego prije 4,5 godine, ovaj jučerašnji doček što je bio, onaj prije 4,5 godine, tad je bilo lito, a sad je bilo zima. Sad, iskreno, meni je puno bolji doček lito, tako da, da, meni je bio onaj draži. Ali isto je bilo previše svita, bilo je previše očiju i sinoć. I sad, okej, okay, isto. Nadam se da ćemo 2024. u Njemačkoj sa Evropskog prvenstva donijeti zlato. Meni to je uglavnom, što se Hrvatske tiče, mislim, volio bi više da je Hrvatska, da je Modrić bio u finalu i osvojio svjetsko prvenstvo nego Messi, ali eto sad, kad je moj najveći idol svih vremena osvojio, onda super. Ima je sad i može za okruž karijeru. Dobro, to je, znači, uglavnom, sve onako po mojoj želji bilo i po mom planu, znači, kad smo ispali Argentine, da se na Hrvatska bude treća i je, treća Argentina da osvoji svjetsko prvenstvo i upravo je Argentina je osvojila sve po mojoj želji, se to je ostvarilo, što sam ja jednostavno, zaista ono sretan čovjek. I kad se tiče Argentine, sad tu isto nema šta posebno reći, Argentina je sad po treći put svjetski prvak 88. 86. i do danas, to jest bolje rečeno od jučer, treći put. I šta je tu posebno za Mesija je najvažnije, jer je on sad što sa ovim može ponovno kopački u klinu. Ali nije mu zasigurno još priša, još neka iduće godine bude proglašen najbolji igrač svita i neka bude osma zlata lopta. To mu je sad cilj do kraja karijere. A sad može on još 2 godine, nadam se. Još koju kupu Ameriku sa Argentinom, to mu bilo baš super, eto. Jednostavno sad, jučer je isto kao Maradona uspio osvojiti svjetsko prvenstvo, isto kako je Maradona 86. Tako je Messi jučer to upravo napravio sa 35 godina
svoje svjetsko prvenstvo igrač. I time sad, naravno, ime sad... Sad osvojio, naravno, sad je u svojoj karijeri osvojio sve što je se moglo osvojiti. Koliko je sve s Barcom osvojio, La Liga, Liga prvaka, Kup Kraljeva, svjetsko klubsko prvenstvo. Eto, sad u PSG-u je osvojio Francusku ligu, Kup. I sad sa Argentinom osvojio je, sad se može osvojiti Copa America i svjetsko prvenstvo. I to je baš super. To je baš super. Sad mirnije može u penziju zatiče, eto. Znači, na kraju sam, kao što sam rekao, znači baš sam onako sve, baš je onaj raspad bio, ono, baš sve po mojoj želji, znači, Hrvatska je treća, od kad smo, kad je se Argentina izvasla u polufinalu i Argentina je svjetski prvak. A najviše sam za Argentinu navijao da bude svjetski prvak, naravno, najviše zbog Mesija. I to je sad uspio napraviti kao Diego Armando Maradona 1986. u Meksiku. Kako je ono osvojio svjetsko prvenstvo u Argentini, tako je sad i Messi 22. u Kataru osvojio svjetsko prvenstvo s Argentinom. Eto, vidi se sad, pa onaj, što mene tiče, eto, možda sad opačno klinu, ali što sam ja rekao, naravno, neka još bude proglašen iduće godine najbolji igrač svijeta i uzme zlatnu loptu, to mu je sad prioritet još do kraja karijere. A vi mene zapratite na mom Instagramu Leo21. A vi, dragi gledatelji, budite s nama i za 4 godine na svjetskom prvenstvu u SAD-u, Kanadi i Meksiku.